koliko ih je više, da li dolazi ova trojica koja nisu bila jučer u Sarajevu i konkretno zašto Džeko nije došao ranije? Svi su došli osim Džeke, on trebao sinoć doći, međutim nešto ga spriječilo, ima neke stvari koje mora završiti i doći danas u toku dana. Ostali su dugo. Pejzić je došao učin, dobio odobrenje s obzirom da je juče sina dobio lijepa vijest za nas. Višća je došao, on je igrao sinoć utakmicu, znači danas ćemo imati na raspolaganju 21 igrač. A on protiv, jutrošnji? Da, da. Kakva je situacija sa Mujđom? Mujđa je trenirao juče, danas će, ja mislim, normalno trenirati s ostalim igračima, mislim da neće biti problema što će. Janić je bio pošteđen, ja sam insistirao da ne trenira kao što ću insistirati da više ne trenira danas jer ja volim da mi igrači između dvije utakmice imaju jedan slobodan dan da se odgovorim. Može biti javan trening? Pa bit će, ovo je praktično jedini trening gdje se može malo duže i malo jače da radi. Zato smo izabrali Grbovicu s obzirom da je teren u Hrasnici dosta tvrd. Imaćemo još u sutra trening u Hrasnici prekustra i momci će, ubijeđen sam, spremni doći kod toga. Pa ja se nadam koji ima se. Malo što je Slovačka? Slovačka, navodno ovaj Čišovski koji je trebao da igra stopera, povređen, vjerovatno izgleda da neće da igra. Vraća im se ovaj Škrtar koji nije igrao zadnju prijateljsku utakmicu protiv Rumunije. Ja sam vidio kako oni igraju. Znam isto, dobio sam informaciju, dolaze ovdje. Su ubjeđene da će nas pobijediti. To je svakako dobra stvar za nas jer igrač je vjerovatno otvoreno, nemaju drugog izbora. Biće to, kažem, utakmica sa vjerovatno dosta šansi i možda i dosta golova. Dobro, hvala.